Pa ja sam to, razgovarao sam sa svojim igračima u slačionici i rekao sam i da u vrijeme kad sam imao godina kao oni, kad bi netko pao na cesti, onda bi 10 ljudi pritrčalo da ga podigne. Danas kad netko padne na cesti, svi okreću glavu. Danas je došlo to vrijeme gdje ljudi čekaju samo posrtanje da bi se naslađivali i da bi liječili neke svoje probleme, frustracije. Nažalost, živimo u vremenu u kojem živimo, u teškim vremenima i jednostavno se čeka samo moment kada će netko doći u neku krizu ili neće realizirati svoje ambicije ili neke najave. I to je stanje društva koje jednostavno je tako kako je. Da. Pa Željko je to u najavi kad je rekao o Zagrebu, stvarno su to činjenice koje su evidentne jasne svima. On je to i sa stručnog aspekta lijepo rekao. Mislim, Zagreb je ozbiljna momčad. Mi s moje točke gledišta, mada mi to sve analiziramo, vrtimo i prevrćemo, ono što jedino ja nisam zadovoljan, govorim u prvom licu, to je utakmica protiv Lokomotive, gdje momčad jednostavno nakon pobjede protiv Belupa, nakon 6 godina nismo Belupa pobjedili, ušli su jedno stanje gdje su mislili da će stvar ići dalje sama po sebi i onda smo došli u to stanje da protiv Lokomotive stvarno izgledamo jako, jako loše. Ali protiv Osijeka su okolnosti pred utakmicu bile zaista preteške i sami tijek utakmice. I da mislim da Zagreb, kao što je Željko rekao, igra jedan ozbiljan nogomet, kvalitetan nogomet, kompaktan nogomet, kombinatoran nogomet i ono što nogomet u istinu je. I to je momčad koja se stvarila godinu i pol dana i mislim da mi u daljnjoj razvoju situacije ne bi trebali nikakvih.